I dalje očekujem promjene u Dinamu i promjene u statutu Dinama, ali ovo je ono što sam rekao. Znači, mi radimo upravo ono što smo rekli da mi moramo napraviti i taj sad dosta bitan korak oko rješavanja imovinskog pravnog će biti riješen na kraju godine. A onda idu sljedeći korak. Međutim, i dalje inzistiram na promjenama što se tiče statuta Dinama koje će ići prema većoj demokraciji. Je li to uvjetovano nečemu Kuševac? Da se možda stati sa svime ukoliko Dinamo trene? Ono što je isto tako ključno, a rekao sam to, da ja tu ne vidim Dinamo kao investitora, nego vidim Dinamo kao zakupnika. Kao što sada je zakupnik starog stadiona, tako ga vidim i kao zakupnika novog stadiona. Ali privatnog investitora koji bi, kažem, izgradio ove dodatne sadržaje, a studija će pokazati koliko, trgovačka poslova, kompleksa, javne garaže i tako dalje, on bi onda izgradio i novi stadion, a dobio, znači, na upravljanje zemljište na 30 do 50 godina, nakon čega se ponovno vraća u posjed Grada Zagreba. Cijelo vrijeme će to zemljište biti u vlasništvu Grada Zagreba. To je do sada isto tako bio slučaj, međutim imali smo terete zbog ovog povrata koji je pokrenut prije 26 godina. I zato, moguće da je i zato se je išlo u rekonstrukciju stadiona, a ne u zgradnju ovog. I sada kažem, konačno nakon 26 godina je taj problem riješen i evo, i zbog toga sam zadovoljan da smo sa sve tri strane uspjeli doći do sporazuma i dogovora. I to je ono što smo obećavali u javnosti da će se dogoditi.